zaštiti. U subotu smo održali video sjednicu vlade sa 13 župana koji su na čelu, evo, gospodin Celjak se također javio i bio je nazočan toj konferenciji gdje su nas upoznali sa razmjerima štete. Prva i osnovna stvar je procjena štete. Dakle, prije svega su interventne mjere koje i Hrvatske ceste, i Hrvatske vode, i Hrvatska elektroprivreda, a jasno i civilna zaštita, i županijske službe, i drvene službe provode. To je nešto što se mora provesti odmah. A što se tiče nadoknade štete, očekujemo da nam županijska povjerenstva štetu procjene i već je predsjednik vlade rekao, dakle, vlada će intervenirati sredstvima prema svim županijama nakon što se ta šteta utvrdi. I druga stvar, ne znam da li je to već ranije komunicirano, kada se utvrdi razmjer te štete, onda ćemo sukladno metodologiji za utvrđivanje mogućnosti obeštećenja iz fonda solidarnosti definirati da li ćemo se i za ovu štetu moći obratiti Europskoj uniji za sredstva fonda solidarnosti koja je bila namijenjena za sanaciju ove i ublažavanje posljedica ove štete. No o tome, da bi se moguće dostupiti u poziciju, moramo vidjeti kolika je razina same štete. Ono što sam htio reći, dakle, vlada će već vjerojatno na sjednici vlade i iduće sjednice vlade ići sa interventnim mjerama pomoći županijama, gradovima i općinama, a prije svega našim sugrađanima kojima je ovo olujno nevrijeme i ova prirodna nepogoda napravila prije svega štetu na privatnim